Mi se obično susrećemo kad su nekakve crne teme, loše vijesti, ružne vijesti i tako dalje. Ovo je jedna lijepa vijest, jedna dobra priča, jedna pozitivna priča koja govori i o nama kao samo članovima zajednice koji živimo život isto kao i vi, isto kao i naši sugrađani i bavimo se i hobijima i drugim aktivnostima i pomažemo i razumijemo. Tema je vrlo zanimljiva, intrigantna. Znate sami da već u ranom djetinjstvu, pogotovo dječaci, žele biti policajci, onda brojni filmovi i serije koji su itekako učestalo snimani i još više gledani govore u prilog tome i mislim da je tema dobra. Tiraža je 1000 komada, planiramo prodati sve, za sad nam je dosta dobro krenulo, javljaju se neki stari kupci, to su uglavnom firme, koristit ćemo kanale prodaje, štand na Jadranskom trgu od 10. do 17. štand na Koblerovom trgu od 10. do 13. i 20. do 22. Jako mi je drago da su ove godine i policajci se pridružili prijateljima našeg odjela na kojem zaista se liječe djeca koja su najteže bolesna. No, ove godine nam je želja nabaviti robota, malog bijelog robota, koji zapravo zamjenjuje dijete u učionici. Dakle, djeca koja imaju malignu bolest, imaju dugotrajno liječenje, imaju duge boravke u bolnici i logično je da vi njih na neki način izolirate od vršnjačke grupe, od nastave, od obrazovanja i kako su rezultati liječenja djece s malignim bolestima danas izvrsni, dakle više od 80% djece se izliječi, primijećeno je zapravo da kasnije te psihosocijalni problemi više rade djeci problema nego bolest od koje su tako teško liječeni. No, ovaj robot je zapravo hardware koji umjesto djeteta sjedi u učionici, on se zove AV1, djeca ga obično zovu svojim imenom, i koji je spojen na djetetov ili laptop, ili tablet, ili mobitel i taj robot ima sve. Ima mali kompjuter, ima mikrofon, ima zvučnik i on radi ono što mu dijete kaže. On se može okretati 360 stupnjeva, znači dijete može pitati nešto učiteljicu, može pitati onoga s kim sjedi ili s kim želi sjediti u klupi, može komunicirati. Pa prvo bih se htio zahvaliti Dunji koja mi je prišla još i prošle godine jer smo isto surađivali na prošlom kalendaru Riječki dečki sa 2 fotografije. I ove godine kada me pitala da li bi isto sudjelovao u ovom projektu, ja sam prihvatio, ali sam eto htio da napravim ja cijeli kalendar pa da eto tako pridonijem na malo većem nivou. I to mi je jako drago, pogotovo zato što je svrha pomoć djeci, a eto pogotovo one djeci koja nažalost imaju potrebe provesti malo duže vrijeme na pedijatrijskom odjelu u bolnici. Tako da sam jako sretan da smo evo mogli nešto napraviti da pomognemo. Drago mi je da sam sudionik tog i da smo na ovaj način dali obol ovom humanom projektu, a nadam se da se sa mnom slažu i sve kolege koji su bile sudionici ovog svega i da ćemo se s ovim radom i ujedno što policija voli pomagati ljudima na ovaj način omogućiti čim veću prodaju ovih kalendara, da ih prodamo, ja se nadam, sve. Evo, ja sam Tomislav Pavšić, djelatnik postaje prometne policije Rijeka, 10. sam mjesec i moj hobi je ribolov. Recite nam kako su vaši kolege reagirali na vašu ulogu u kalendaru? Pa svi su onako iznenađeni, znači nisam još nikome baš puno ni govorio jer kako me je šef predložio i htio me pitati da li želim pristati, naravno da sam odmah to pristao i da mi je to bila čast da mogu pomoći naravno djeci i dječjoj bolnici Kantride. Policajci se inače nalaze u drugačijim izazovima, kako ste se vi snašli u ovome? Pa, pošto vozim motor i ovo nije mi bilo nešto strano, a ovo dodatno mi je bilo neko novo iskustvo, tako da odlično je bilo, evo super, da zadovoljan sam.